dosta je, propjevače. Bježi, bježi, bježi. To može svak. Ne možeš me imati? Ja sam medenjak. Ti si čudovište. Nisam ja čudovište, ti si. Ti sva ona gamad iz bajki koja zagađuje moj savršeni svijet. A sad priznaj, gdje su ostali? Evo ti ga. Pokušao sam biti pošten prema vama, stvorovi, ali mom je strpljenju došao kraj. Reci mi u licu. Ne gumbe, ne moje ljubičaste gumbe. U redu, ko ih skriva? Dobro, reći ću vam. Znate li Potjeha? Da, Potjeha? Potjeha. Da, znam, Potjeha. Koji je tražio istinu? Pa, ona je udana za Potjeha. Potjeha? Da, Potjeha! Udana je za Potjeha. Gospodaru, našli smo ga. Pa što onda čekate?